specifično vrijeme i vrlo teško da organizirati bilo što. Ali je svečanost dovesti najuspješnije žene iz cijelog svijeta u ovakvom vremenu u Tuzlu i podijeliti uspješne priče. Odlučili smo ove godine da ne dodijelimo nagradu pojedinačno ženama za njihovu aktivnost koju svake godine dajemo kao novinarsko istraživanje iz razne sfera života, nego da napravimo specijalno priznanje kojima ćemo odati na neki način reći hvala organizacijama i pojedincima koji su za vrijeme korone odlučili da žrtvuju sebe ili volonterski da uđu u ono što mi smo svi doživjeli, a to je jedan zatvorni sistem koji nismo znali šta se događa i neke grupe ljudi su rekli ok, to se događa, ali ja sam spreman kao volonter da radim, da pomognem svojim susjedima, komšijama, da budem ono što jesam, a to je human. Tako da ove godine festival otvaramo sa galerijom, a zatvaramo sa dodjelom specijalnog priznanja najistaknutijim pojedincima, pojedinkama i organizacijama koji su pomagali za vrijeme korone. Moram reći da je bio veliki izazov nagovoriti te ljude da uopće se pojave, jer to su obični ljudi koji nesebično su odlučili da podijeli svoj život sa drugima, da se žrtvuju i to su stvarno specifične stvari koje svako nas može da svoje zdravlje, da sebe, da nekom pomoći. Tako da specijalno vrijeme zahtijeva specijalne odluke svakom o tome od tih ljudi koji su bili tu s nama. Mi želimo da se zahvalimo. Ono što su nam se prijavili, što smo drugi poslali, dobit će priznanja i u subotu navečer primičemo svoj festival. Hvala gospodine Verbiću. A sada ću zamoliti gospođu Đurminu Kremović, ona je predstavnica Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona,